Pozdravljam sve prisutne, moje ime je Maja Batista, klinička sam psihologinja i radim na klinici za pedijatriju Kliničkog bolničkog centra Sestre milosrdnice i u narednih 15 minuta održat ću predavanje na temu uloge psihologa u obradi i liječenju djece s epilepsijom. Dakle, liječenje oboljelih od epilepsije zahtijeva interdisciplinarni pristup. Prema preporukama Internacionalne lige za borbu protiv epilepsije u timu uz druge struke sudjeluju i klinički psiholozi. Uloga kliničkog psihologa odnosi se na pružanje psihodijagnostičke procjene i psiholoških tretmana, pa ću vam u narednih par slajdova podrobnije objasniti na što se odnosi procjena i zašto je ona važna, te kako psiholog u tretmanu i savjetovanju može pomoći djetetu, roditeljima i cijeloj obitelji kada se susretnu sa dijagnozom epilepsije. Neuropedijatar je taj koji najčešće upućuje dijete na psihodijagnostičku obradu, na testiranje djetetovih sposobnosti poput pamćenja, pažnje, jezika, vizuoperceptivnih sposobnosti, verbalnog i neverbalnog prosuđivanja kako bi se procijenio stupanj i priroda eventualnih djetetovih teškoća. Klinički psiholog je posebno istrenirani psiholog koji procjenjuje i liječi poremećaj mišljenja ili raspoloženja koji ponekad mogu biti odraz epilepsije ili svega onoga što epilepsija donosi, na primjer poput stigme. Pri procjeni psiholog daje različite testove kako bi objektivizirao informacije o djetetovu pamćenju, pažnji, govoru itd. U odnosu na drugu djecu njegove dobi. Ti su testovi standardizirani, što znači da su oprezno strukturirani na način da se ista pitanja postavljaju različitoj djeci, ali na potpuno isti način. Koriste se i u istraživanjima da se dobiju odgovori na pitanja poput kako pamćenje treba imati, na primjer, 12-godišnjak, ili koliku promjenu trebamo očekivati u pažnji ili pamćenju kod djece između 8 godina starosti i 13-godišnjaka. Testiranje može trajati, na primjer, između 2 sata, pa čak do 8 sati, a dužina testiranja ne znači nužno i bolju kvalitetu testiranja. Ti testovi uključuju mjere procjene pamćenja i pažnje za različite vrste informacija koje dolaze do mozga, poput verbalnih informacija, koje se ispituju, na primjer, sa različitim listama riječi ili pričama, i vizualne informacije koje se ispituju, na primjer, sa crtežima ili fotografijama. Analiziraju se rezultati na način da se rezultati djeteta koje se procjenjuje uspoređuje sa rezultatima djece te dobi i sličnog obrazovanja. Ako se dijete testiralo i prije, onda se ti rezultati uspoređuju sa prijašnjim testiranjem da se vidi da li je došlo do nekih promjena u funkcioniranju mozga. Za većinu djece, osobito za one koji nemaju puno napadaja, epilepsija ne uzrokuje značajne probleme sa mišljenjem i sposobnostima. Ako dijete, na primjer, ima većinom primarno generalizirane napadaje poput apsansi ili miokloničkih ili toničko-kloničkih napadaja, manja je vjerojatnost u teškoćama mišljenja ili pamćenja nego netko tko ima, na primjer, parcijalne napadaje. Neka djeca sa takvom vrstom napadaja imaju teškoća, na primjer, sa pamćenjem, jezikom ili nekim vrstama mišljenja. Ono što je važno reći da se procjena zapravo radi u svrhu pisanja nalaza i preporuka za rad sa djetetom kako bi se dobila objektivna informacija o funkcioniranju djeteta. Znači kako bi se jako dobro i objektivno informiralo roditelje, odgajatelje, učitelje, profesore pa i trenere i kako bi se smanjila stigmatizacija, kako bi se smanjila nerealna očekivanja i kako bi svi u okolini djeteta, znači koji žive s djetetom, koji rade s djetetom, bili dobro informirani o djetetovom funkcioniranju. Isto tako procjena djetetovih mogućih emocionalnih teškoća, socijalnih teškoća i ponašajnih teškoća. Pokazalo su, na primjer, istraživanja da 30% djece s epilepsijom ima i poremećaj pažnje, odnosno hiperaktivnosti,
15 do 20% djece ima naglašenu anksioznost, dakle neke poteškoće straha, uznemirenosti ili napetosti, te 20% djece s epilepsijom može imati povišenu depresivnost. Ovdje je također važno naglasiti da ne nužno da epilepsija pridonosi ovakvim vrstama osjećaja, nego recimo sve ono što donosi sama dijagnoza, poput recimo stigmatizacije, straha i slično. Dakle, osim same procjene, ono što zapravo psiholozi rade i savjetodavni tretman, odnosno pružaju na neki način podršku roditeljima i samom djetetu koje je dobilo dijagnozu. Ono što je važno naglasiti da je zapravo epilepsija kronična bolest i izaziva kontinuirani izvor stresa za roditelje i za bolesnike i utječe na sve članove obitelji i na njihove odnose. Istraživanja su također pokazala, na primjer, da 30% roditelja treba stručnu psihološku pomoć. Također i braća i sestre su zahvaćeni zato što i ta bolest na neki način utječe na njih, na njihovu tjeskobu. Kod braća i sestara se pokazalo da su razdražljivi, čak im pada im uspjeh u školi, te se javlja kod njih osjećaj krivnje. Ono što može doći također do nerazumijevanja okoline, pa onda samim time i do nekakvih poteškoća u socijalnim odnosima. Epilepsija je zapravo bolest koja često ima neizvjestan tijek i trajanje i praćena jednom velikom nesigurnošću i strahom od mogućih napadaja. I to je također bolest čije liječenje antiepilepticima može biti praćeno nuspojavama koje utječu na ponašanje i na kognitivno funkcioniranje. Također je to bolest koja je povezana sa stigmatizacijom, kao što su već doktorice ranije spomenule, i poteškoćama u socijalnoj integraciji. Bolest može ograničavati dijete koje ima dijagnozu u nekim aktivnostima u svakodnevnom životu. I ono što mi svakodnevno vidimo u praksi kod roditelja čija djeca dobiju dijagnozu epilepsije, da zapravo kod roditelja se javlja jedan veliki konflikt koji nastoji ostvariti dva jednako vrijedna odgojna cilja. Znači, s jedne strane želi djetetu omogućiti da i dalje živi što je normalnije moguće, ali istovremeno vodi brigu o sigurnosti i o tome da mu zapravo osigura zdravlje. Ono što zapravo smo se mi kao psiholozi pitali, a što je to što točno utječe na psihosocijalno funkcioniranje sve djece, pa naravno i sa djecom koji imaju dijagnozu epilepsije, i šta to točno utječe na to funkcioniranje, pokazalo se da su ovo najvažniji čimbenici. Prije svega, naravno, to je direktan utjecaj bolesti i samog liječenja, ali isto tako jako veliki utjecaj ima i stigmatizacija, zatim neinformiranost, kako samog djeteta i roditelja, ali i njihove obitelji, prijatelja, vršnjaka, učitelja, profesora, odgajatelja u vrtiću itd. Zatim zabrinutost i strah od napadaja u djece, ali i kod roditelja, te odnosi sa okolinom, znači određene poteškoće u socijalnoj prilagodbi. Kod roditelja se javljaju različiti osjećaji kada im je dijete ima dijagnozu postavljene epilepsije, naravno strah ih je, te neizvjesnosti, postavljaju si pitanje da li će znati drugi pomoći djetetu ako dobije napadaj, hoće li ga gledati na isti način kao i drugu djecu ili će se prema njemu početi odnositi drugačije, da li će sad smanjiti očekivanja prema njemu, da li će moći ići u vrtić, jel? Naravno, javlja se tuga jer dijete nije zdravo zbog mogućih posljedica bolesti i naravno brige oko budućnosti. Može se javiti krivnja i ljutnja, čak i niža razina samopoštovanja i viša razina stresa u odnosu na druge kronične bolesti. Ono što kod roditelja također često primjećujemo da prezaštićuju svoju djecu, da znaju biti dosta popustljivi prema svojoj djeci koja imaju dijagnozu epilepsije, a to se onda opet može odraziti na to da dijete onda razvije jedno niže samopoštovanje, bude nešto nezrelije ili slabije uspješno u školi, što sve ukupno zapravo otežava njegov društveni razvoj. Roditelji nerijetko mogu se snaći tako u početku da
žele možda sakriti bolest, jer ne žele da se dijete doživljava kao bolesno i da epilepsija ne postaje zapravo glavni dio njegovog identiteta. Ali onda zapravo dajemo djetetu poruku da je epilepsija bolest koja se treba sramiti, što nipošto nije dobro. Dakle, otvorenost je pomaže ostalima razumjeti djetetovu bolest, njegovo ponašanje, njegove potrebe i omogućuje ostalima da pomognu djetetu kad je to zaista potrebno. Već smo danas često rekli ovu riječ stigmatizacija. Na šta se ona zapravo odnosi? Odnosi se na stavove, vjerovanja i ponašanja prema djeci s epilepsijom kao drugačijom od vršnjaka. I u vrtićkoj i školskoj okolini može utjecati, na primjer, na isključivanje iz aktivnosti, na negativne interakcije s drugom djecom ili, na primjer, na smanjena očekivanja odgajatelja i učitelja prema tom djetetu. Smanjena očekivanja mogu utjecati na djetetov trud, znači na smanjenje njegove motivacije, na stavove o vlastitim vještinama, znači, na primjer, može misliti da nije dovoljno dobar i može direktno utjecati na njegovo samopoštovanje. I ono što treba naglasiti je da stavovi ostalih prema epilepsiji imaju veći utjecaj na psihosocijalnu prilagodbu djeteta nego bolest zapravo sama po sebi. I kao što je doktorica prije u onom prvom predavanju rekla, što je vrlo zapravo bilo zanimljivo, da se zapravo osobe češće ne mogu nositi sa stigmom nego sa bolesti samom po sebi. Neinformiranost zapravo donosi stigmatizaciju, ali može i direktno pridonijeti poteškoćama prilagodbe. Na primjer, to vidimo kod roditeljskog prezaštićivanja djeteta. Na primjer, ako roditelji nisu dovoljno informirani na vrijeme, mogu nepotrebno ograničavati dijete, što naravno šteti djetetu. Zatim, gdje se još neinformiranost vidi, na primjer da se djeca sa kratkotrajnim napadajima tipa psansi u školi mogu ne prepoznati, onda ste mislili da recimo dijete je nepažljivo ili neposlušno. Ili, na primjer, evo jedno istraživanje dosta zanimljivo, da recimo su ljudi iz opće populacije mislili da se svim ljudima sa epilepsijom, koji imaju dijagnozu epilepsije, ne smiju dati da se igraju video igrice ili da idu u kino zbog fotosenzitivnosti, iako je recimo samo 2 do 5% odraslih s epilepsijom zapravo fotosenzitivno. Koje su to moguće poteškoće u vrtiću i školi? Ono što se može dogoditi je da zapravo se djecu s epilepsijom izbjegava, da ih se zadirkuje, da ih se isključuje iz aktivnosti, da ih se žali ili da smo prema njima previše popustljivi, da imamo neka niža očekivanja nego što bi realno trebali imati, ili da ih nepotrebno ograničavamo. S druge strane, može se otići u drugu krajnost, a to je da se negira postojanje bolesti ili da se banaliziraju njihovi problemi, te da se tumače osobine i ponašanja djeteta isključivo kroz prizmu bolesti ili kao posljedica bolesti. Dakle, ono što bih zaključno rekla u ovom predavanju je da zapravo procjena psihologa služi da se objektivno informira o funkcioniranju djeteta i da se daju preporuke za pristup prema djetetu. Znači da se informira, educira i doprinosi boljim savjetima za dijete i to vrlo individualizirano jer svako dijete je različito. Moramo individualno pristupiti svakom djetetu. Educiranost i informiranost su najvažniji u mijenjanju stavova prema epilepsiji i što smo više educirani, što smo više informirani, to ćemo biti skloni manje stigmatizirati. Stavovi prema epilepsiji imaju veći utjecaj na psihosocijalnu prilagodbu nego bolest sama po sebi, te pozitivni stavovi i informiranost okoline pomažu djetetu i njegovoj obitelji u prilagodbi na bolest. Evo, toliko od mene. Nadam se da nisam previše duljila. Ako će biti bilo kakvih pitanja, slobodno pitajte kasnije u raspravi. Zahvaljujem se svima.